Ja gledam ovdje nešto opericu, vidim da ima pola minute, pa šta ja mogu reći samo da se slažem sa mojim prethodnim govornicima, ali dobro, ipak će mi dati kolegica nekoliko minuta, šalim se naravno. Naime, ja bih se malo više koncentrirao na sami naziv, dakle, naše današnje tribine i na one dileme koje smo postavili u tribini, a to je prije svega kako anulirati ili utvrditi koje su to prepreke, koje su to, ajmo reći, oni nedostaci u suradnji, dakle, sindikata sa organizacijama civilnog društva, ja ću govoriti udruge, dakle, jednostavno da bi je malo ubrzao priču, i koja su to područja gdje mi možemo tu našu suradnju kako poboljšati, kako unaprijediti, gdje i na koji način možemo zajedničko djelovati. Priča naša, dakle, organizacija civilnog društva traje od 1990. godine. Svi znamo da onom prijašnjem sustavu nije bilo moguće, dakle, nije bilo prije svega slobode udruživanja i nisu postojale organizacije civilnog društva ovakvog tipa kakve su danas. Uloga sindikata je isto tako bila sasvim jedna druga uloga, dakle, odgovarala je ulozi onog vremena koje je tako bilo, dakle, prije svega, znači, sindikati nisu sigurno tada niti imali ovakvih problema kakvi imaju današnji sindikati, ali isto tako ni uloga njihova nije bila ona što je uloga današnjih sindikata. Nakon 90. godine nama se je, što bi se reklo, ono rodilo na stotine novih sindikata, dakle, danas je negdje oko 300 i mislim 40-50 registriranih sindikata, nekoliko tisuća udruga ima, vi to bolje znate, i to nije dobro. To definitivno nije dobro. Dakle, demokracija koja traje u Hrvatskoj 20 sada i 3 godine je dobra stvar. Ali demokraciji treba proći određeni period da se mi doista svi u toj demokraciji profiliramo i da se doista vidi tko što radi, kako radi, za koga radi i koje rezultate postiže. Ono što je ključno, ja ću početi biti samo kritičan prije svega na vlastiti račun, dakle, na račun sindikata. Dakle, mi se godinama dijelimo, godinama se suprotstavljamo kako na razini interesa sindikalnih središnjica, kako na razini sindikata, unutar sindikalnih središnjica. Imamo dobru suradnju u nekim trgovačkim društvima, poduzećima, ustanova, nazovimo je kako hoćemo. Imamo lošu suradnju, imamo primjera različitih. Ali je činjenica da smo mi doista kopirali ono što nam je politika dala, što nam je dala vlast, a vlast nam je dala da se prije svega dijelimo po političkoj, po stranačkoj razini, onda da se dijelimo po sindikalnoj, pa onda kada smo uveli mogućnost temeljem zakona o udrugama da tri punoljetna građanina mogu osnovati udrugu, onda smo dobili na tisuće udruga. Koliko ima udruga braniteljskih, koliko ima poljoprivrednih udruga, koliko ima udruga koje se bave gotovo istim ciljevima, istim interesima. Ali se postavlja pitanje zašto se rađa toliko. Primjer, mjesec i pol dana, dođe meni jedan čovjek u ured, predstavi se, ja sam predsjednik sindikata veterinara. Ok, on izloži sve što on bi htio, što bi radio, želio bi se udružiti u središnicu. I sad kao, ali evo, mi krećemo iz početka, mi bi trebali članova, eto, vi imate dovoljno telegistike, bi nam mogli pomoći. Ja njega pitam, dobro, ali mislim, gdje vi radite, što vi radite? Pa ne radi, kaže, ništa, pa evo sad skupljam članova da bi mogao imati plaću, da bi mogao ovoga, da bi mogao, možda je bio i kod tebe, recimo, pa onda mogu. Dakle, što je nama nekada cilj? Nekada je cilj razbiti se zbog vlastitog interesa. Dakle, dovoljno imate 100 članova, i ja sam se osigurao. I to je naš problem sa sindikalne strane. S druge strane, ono što definitivno loše radimo jedni drugima, preotimamo članove jedni drugima, sukobljavamo se jedni s drugima, a malo je, vrlo malo, ali ih ima ih i bit će ih sve više. Vjerujte mi da će biti sve više područja gdje doista dobro surađujemo i dobro radimo. Danas, na ovom skupu, ove dvije sindikalne središnjice, novi sindikat koji je ovdje spomenut, kolega Mario tu negdje u publici, vidio sam ga, dakle, to su sindikati, ove dvije središnjice, ovi sindikati dobro surađuju. Dobro surađuju. I sve ćemo i bolje surađivati. Ali da bi dobro i bolje surađivali, doista moramo se prvo dobro poznavati. Kao što je Krešo rekao, dakle, moramo jedne druge dobro poznavati, moramo jedne druge uvažavati, moramo poštivati različita razmišljanja, moramo poštivati različite uvjete u kojima djelujemo, ali moramo imati zajednički cilj. Ako imamo zajednički cilj, onda ćemo do njega doći. Kod strane udruga, recimo, meni nije, evo, iz nekih prijašnjih događanja, nije mi, recimo, logično
da se neke stvari, u stvari logično mi je, da se neke akcije rade neposredno pred parlamentarne ili pred lokalne izbore. To je dobro, jer to je nekakvi taj nekakvi moment kada možeš artikulirati neke interese i prije doći do cilja. Ali nije dobro kada neki ljudi koji su vodeći u takvim akcijama odmah se pojave na, ili na listama nekih stranaka ili se pojave kao nekakvi nezavisni nositelji lista, onda to djeluje malo kao varanje, znate. I to nije dobro. To je ovako otvoreno pitanje o kojima možemo porazgovarati. Ne moram navoditi primjere, svi znate te primjere. I mi u našim sindikalnim redovima isto smo imali takvih ljudi. Odu u Sabor ili odu na nekakvu lokalnu samoupravu, međutim tada više ne zastupaju one interese koje su zastupali dok su bili u sindikatima. Ono što nam treba dalje, dakle, treba nam doista da se i na sindikalnoj sceni profiliramo, da na sindikalnoj sceni tipa ovog prosvjeda kojeg smo organizirali sada za 1. maj, koji može biti jedan ogledni primjerak, kako možemo i na sindikalnoj sceni i na, ajmo reći, sceni civilnih organizacija, civilnog društva, zajedničkom suradnjom, zajedničkim utvrđivanjem cilja, zajedničkim utvrđivanjem nekakvih razloga, zahtjeva, doći do, ne do cilja, dakle da se razumijemo, prosvjed nije bio cilj, prosvjed je bio sredstvo da vlada promijeni smjer svoje politike. Ali da bi mogla promijeniti smjer svoje politike, taj prosvjed je morao biti odrađen sa onim ciljem koji je bio postavljen. I tu smo doista uspjeli. Sindikati su rekli, mi ćemo dovesti 15.000 članova, očekujemo, i kada smo razgovarali sa mnogima vama, predstavnicima civilnog društva koji ste ovdje, očekivali smo isto tako i vaš maksimalni doprinos, što se i dogodio, da se tom prosvjedu pridruže i građani i da pokažemo jednu sliku prema vladi, da smo zajedno, da smo složni. Danas sa nama ne mogu manipulirati samo svake 4 godine kada izlazimo na izbore. Dakle, uloga građana, uloga radnika nije da budu glasačka mašinerija, uloga građana i radnika je da djeluju, ali da ih i vlast poštuje između izbora unutar 4 godine. I na tome možemo gajiti našu buduću suradnju. Nekoliko je područja definitivno gdje ta suradnja može biti dobra. Ono što je najmanji problem, kao što je već spomenuto ovdje od uvodničarke, Savez samostalnih sindikata Hrvatske imao niz već suradnji kroz razne projekte, kako sa LGBT, kako sa mrežom mladih, kako sa DOR-om i tako dalje, u mnogim projektima. Nastavit ćemo tim putem i dalje. Možemo raditi zajednička priopćenja. Pred neki dan, evo, Mreža mladih i Savez samostalnih sindikata imali su, dakle, priopćenje vezano uz ove mjere prema mladima. Možemo raditi razna priopćenja, ali moramo prvo se svakim danom sve više upoznavati, još jednom ponavljam, upoznavati i sve više uvažavati. Ono što nam je dva područja gdje možemo definitivno na razini nekih akcija djelovati zajedno, dakle, možemo kroz razne oblike prosvjednih akcija, tipa ovog za 1. maj, dakle, možda će neka od udruga imati veliki problem ili imat će prijedlog, tražit će pomoć sindikata ukoliko nađemo zajedničko područje interesa, a vjerujem da ćemo ga naći, pridružit ćemo se, organizirat ćemo kao što su ovog puta sindikati organizirali. Možemo imati područja prikupljanja potpisa, ali prije nego dakle, kad se pomoći prikupljanje potpisa. Dakle, mi smo prošli jednu priču 2010. Neke organizacije civilnog društva su prolazile sada priču, bez obzira tko se slagao s time ili tko se ne slagao, ali neki potpisi su prikupljeni. Ali postoji onaj ključni problem, kako provesti raspisivanje referenduma u Republici Hrvatskoj, kako se izboriti da se upravo te prepreke otklone, i tu moramo zajednički djelovati. Da li je to promjena Ustava, da li je to promjena Zakona o referendumu? Što god da je, promjena vlasti neće riješiti. Promijenili smo vlast pa smo dobili maltene još veće prepreke u tom cilju. Prema tome, to je jedno područje gdje definitivno moramo zajednički djelovati, a tada i kroz taj dio, dakle, jednom, ono što bi se reklo direktnom, ili možemo nazvati direktnom demokracijom ili pokušajem direktnog utjecaja kroz raspisivanje referenduma na utjecanje na pojedine odluke, da li je to čuvanje društvenih dobara, da li je to bilo šta ovo što se trenutno ovih dana nama dešava. I ono što na kraju, dakle, definitivno imamo i mogućnost kroz dodatnu jednu suradnju, dakle, imamo uključivanje hrvatskih predstavnika u Europski gospodarski socijalni odbor, dakle, ESGO, tu su predstavnici i sindikata, predstavnici su i organizacije građanskog društva, prema tome, u svakom slučaju, priliku imamo, šansu imamo,
među ove dvije središnjice koje su danas ovdje, među sindikate koji su danas ovdje došli, što se vas u udrugama tiče, sigurno ćete imati maksimalno moguću suradnju sa naše strane. Isto to očekujemo od vas, ali isto tako očekujemo da se dobro profiliramo, da se dobro upoznamo, a da bi se dobro upoznali, moramo početi sve više surađivati. Hvala. Hvala vam. Sad otvaram raspravu, znači dignite ruku i ako nije problem da ustanete kad dajete komentar ili postavljate pitanje, obzirom da odavde ne vidimo pola dvorane. I samo bih napomenula da nema direktnih replika, nego svak čeka svoj red. Tako da ko ima neki komentar, provokativno pitanje ili poruku, nek se javi. Evo, mogu ja nešto?